Gospodin Antolić, evo Bjelica, kad smo ga se dotaknuli, sad vas čeka i ta borba za naslov, iz njegove ere, je li ostalo nekakvih repova, ili mu zamjerate nešto? Pa ovako, što se tiče Bjelice, on će sigurno u sportskim biografijama Dinama i na kraju krajeva u emociji Dinamovih navijača, sigurno će njegovo razdoblje u sportskom smislu biti zapisano zlatnim slovima. To je nesporno. Znači, čovjek je napravio jedan iskorak koji je nama doduše nametnut više tom famoznom europskom proljeću, ali činjenica je da je napravio rezultat koji Dinamo nije napravio 49 godina. On je to napravio uz podršku cijeloga kluba i to mora postojati jedna sinergija svih dijelova kluba da bi se to napravilo i to je za mene nesporno. Ono što sam se ja kao sudionik događaja iz ožujka prošle godine razočarao sam se u neke njegove poteze, u neke njegove izjave. Međutim, ja mislim da to trebamo staviti iza nas. Zaboravi, odnosno staviti u nekakvu ladicu prošlosti ono što je loše, pamtiti dobro i poželjeti mu svu sportsku sreću koja postoji.